Čitam sada svjedočanstva. Hvaljen Isus i Marija, moje ime je Darko Marjanović, imam 44 godine, bio sam u začaranom krugu alkohola dugo godina. Hvala Majci Božjoj Bistričkoj koja je uslišala moje molitve, hvala Isusu. Hvala mojoj strini koja mi je poslala podcast Evanđelje dana iz Međugorja, hvala moj supruzi i kćerki jer su bili uz mene. Bio sam na promociji knjige Isus lider u Sheratonu prošle godine, sada rastem u vjeri korak po korak uzora et labora. Imam 2 djece, za vaš kanal sam saznala preko jedne objave na Whatsappu od kolegice učiteljice iz Primoštena. Pratim ovaj kanal od trena kad smo započeli zajedno moliti na Gospin poziv na Podbrdu. Malo bih vas slušala, pa malo ne bih, mislila bih ovo nije za mene. Ovakve misli su se previrale u meni sve dok mi se u srce preko vaših riječi nije utisnulo da bez odnosa s Bogom molite, osobne molite, nema promjena, nema naprijed. Kako ste mnogo puta naveli, ništa se ne mijenja u mom životu, sve stoji na mjestu. Počela sam se pitati što je problem. Razmišljala sam, pa ja sam katolik, idem na svetu misu nedjeljom i preko tjedna. Kako uspijem, ispovjedam se više puta u mjesecu, molim devetnice, obilazim hodočašća, postim tu i tamo kad zatreba, pjevam u crkvenom zboru, nastojim služiti Kristu kroz našu župu, odlazim na klanjanja. No shvaćam i vidim ono što često puta naglašavate, niti si vruć, niti si studen, već si mlak, to sam ja. Na blagdan Svete Monike, a poslije devetnice Svetoj Moniki, spoznajem da moram početi sa svakodnevnom molitvom, tada su započeli naše molitve Gospi koja razvezuje čvorove. Preko vaših brojnih tumačenja shvatila sam po Božoj milosti da ja uopće nemam osobni odnos s Bogom. A bravo, i to si podvukla izvrsno. Ta spoznaja je ključna. Zvuči jednostavno, ali ja to nisam uočila. Nije bilo svakodnevne molitve ni razgovora s Bogom i moja duhovnost je godinama stajala na istom mjestu. Svakodnevno sam slušala razne propovjedi i nagovore, ali ništa. Sve mi je to lijepo sjedalo na srce, ali nema naprijed. Samo sam primala, a ništa davala. Kako sam u ovom trenutku bila trudna s drugim djetetom, nisam mogla postiti sama, ali sam onda odlučila uskraćivati san kako bih bila žrtvom i molitvom uz naše, ali i osobne nakane. Ustajala bih u 5 ujutro svaki dan tijekom onih naših dugih devetnica Gospi koja razvezuje čvorove. Nakon molitve bi čitala riječ Božju i pokušala razmatrati. Moja vjera od tog trena raste i raduje se u Gospodinu. Preko kanala slušajući vas vidjela sam da uopće nisam ozbiljno primila. Desetina zarade prihoda je Kristova i mora se poštovati. Prije 2 mjeseca sam počela i to prakticirati u svom životu, ali zaista od svih osobnih primitaka dajem desetinu. Ovo su velike promjene u mom životu koje su nastale slušajući ovaj kanal Ora et Labora. Započinjem i ovaj naš zadnji Esterin post na način da jedem samo voće i povrće, kako dojim dijete ima 1 mjesec, tako me duh vodio, opet preko vaših riječi da bih mogla na takav način sudjelovati u postu, jer ste spomenuli da je netko tako postio 40 dana. Ne, tako je postio prorok Danijel 21 dan, 3 sedmice. Odmah prvu večer posta dobivam odgovor na svoju osobnu nakanu za Esterin post. Tražite najprije Božje kraljevstvo i pravdu njegovu i sve drugo bit će vam nadodano. Shvatim ponovno, Bog moj nije na prvom mjestu, možda tamo trećem. Sad kreće moja borba i želja da to mijenjam. Moj suprug je vjernik, ali znate, ode jednom u godini na svetu misu, ne poznaje vjeru i nije imao milost kao ja da zadobije dar vjere i tako dalje. Ovo sam najviše zbog ovoga ostavio. Pročitao sam sve i ovdje sam stao, to sam pročitao da to sad podvučeš sebi. Kaže, moj suprug je vjernik, ali znate, ode jednom u godini na svetu misu. Dakle, vaš suprug nema vjeru, draga gospođo i sestru u Kristu, otići 1 puta na svetu misu u godini. To znači od 52 nedjelje otići samo na 1 svetu misu nedjeljno. To se ne može nazvati vjerom. To znači da je 51 puta počinjen smrtni grijeh, neodlaska na svetu misu. I to treba reći. Ova žena raste u vjeri bez dileme, ali ovo mi je bilo znakovito pročitati zbog upravo ovoga što je gospođa napisala. Kaže, moj muž je vjernik, ali ode 1 puta u godini na svetu misu. Dakle, to ne stoji. Moramo reći istinu koliko god ona da je bolna. I ljudima koji ne idu na svetu misu, koji ovako preskaču. Kogod ne ode nedjeljom na svetu misu, taj je počinio smrtni grijeh. To je teški grijeh koji vodi u pakao. Znači, možeš otići u pakao zbog toga. Ne odeš nedjeljom na svetu misu ili na veliku gospu.
Da ne pričam na Božić, kad Božić pada preko tjedna i tako dalje. To je smrtni grijeh. To je nepoštivanje Boga. I čovjek ne može živjeti bez Boga. To je minimum minimuma duhovnosti. I mi moramo tako reći. Problem je što velikoj većini našeg naroda to nitko ne govori, braćo i sestre, ili ne govori izravno. I onda se izlazi u kompromis. Pa nemoj baš tako grubo i tako dalje. Pa moj odgovor je koliko se ljudi obratilo na taj tvoj govor. Na moj se obratilo preko 1000 ljudi. Imam svjedočanstva, ja imam oko 1000 svjedočanstva o obraćanjima. Minimalno. 1000 ljudi da se obratilo. Zato što ovako govorim, jer to prodire duboko u srce, ali nema kompromisa. To je rušenje utvrda do kraja. Nema popuštanja. Kao što je Šaul popustio, malo popustio sebi i svom egu, pa zadržao Agaga, a malo popustio narodu zbog ljudskog obzira. Nema, braćo i sestre, to je grijeh, posebno kad si na visokim razinama. Treba reći istinu. Jer kako kaže ova žena, ne koristi evanđelje, propovijedanje ne koristi ako se ne kaže istina. Koliko god ona bila teška. Znači, istina ne smije povrijediti nikoga, ali mora se reći, braćo i sestre, jer ona vodi dušu u život vječni ako se osoba obrati. I najviše sam ovo svjedočanstvo pročitao zbog ovog na kraju. Tam dalje. Hvaljen Isus i Marija, želim posvjedočiti kako je u našoj obitelji nakon posta i molitve Gospodin spustio svoju milost. Roditelji od moje snahe koji su teško bolesni, odbijali ispovjed i bolesničko pomazanje, zatražili su da dođe svećenik i ispovjeda ih. Drugi dan od zaove, muž koji je također bolestan zatražio svećenika i također nakon dugo godina to učinio. Ovakvu milost ne možete da ne primijetite. Ovo je veliko djelo Božje, od početka molim s vama i svjedočim kako je Bog velik. Svjedočanstvo od moje duhovne kćeri, teta, ne prava, ali nešto, živi daleko je od Gospodina, crkve, sakramenata. Sa 24 godine pala je s trešnje i ostala 100% invalid. Sa malim djetetom muž je ostavio, ode u rat i pogine, ali ona i dalje je živa, bez Boga. Mi molimo, slušamo vaš podcast, Ora et Labora, idemo na trajno klanjanje i čudo se dogodilo. Pristaje ići u Međugorje i nakon 60 godina se ispovjedila, pričestila, na misi bila i sretna je. Hvala i slava Gospodinu našoj majci. A sad treba ustrajati. Nakon 60 godina se ispovjedila. Treba ustrajati sada i dalje isto voditi da ide. Mirjana, hvala ti majko Isuse na velikim milostima, molim sa EDM od 29. lipnja 24. postila kad sam osjećala da sam pozvana, počela iščešće na ispovjed, na klanjanje nedjeljom na misu, Bogu hvala. Postila sam 4 dana prije Velike Gospe na nakanu da se moja obitelj obrati. Moj suprug nije bio na ispovjedi, 20 godina. Pozvala sam ga da ide sa mnom na misu i u početku mise pozove svećenik tko želi ispovjed, moj suprug se ustane i ode na ispovjed. Ja sam počela plakati od sreće jer sam odmah shvatila razlog tog čina. Jedna Mirjana, zahvaljuje Gospodinu. Jedna Marija kaže, danas dok smo molili krunicu krvi Kristovo i Gospodin mi dade milost da molim i ja u jezicima salavati. Hvala, moj dobri Bože. Ima se još jedno svjedočanstvo, ali dugačko, a ja to ne bih pročitao da što sam rekao da mi šaljete kratka svjedočanstva. Problem je, braći i sestre, kad mi pošaljete svjedočanstva koja su vaša biografija. Vi ne trebate pisati meni vašu biografiju, jer ja to neću čitati, nego trebate napisati što Isus činio u vašem životu, vrlo kratko, do maksimalno 100 riječi. Jer ne mogu čitati ja duga svjedočanstva i sad ja nekom odgovorim skrati to do 100 riječi, onda meni osoba odgovori ne mogu ja to skratiti. Pa onda ja ti to neću pročitati. To je nepokornost, ne mogu to drugačije objasniti. Dakle, ako je to više svjedočanstva, pa onda ih više puta i pošalji po 100 riječi. Ali napisati svjedočanstvo na 3 stranice, A4 papira, raspiše se, pa ja uz dužno poštovanje ja to ne mogu čitati, to dugo traje. I onda se tu piše, ne znam, šta sam ja šta je od djetinjstva ona činila ovako, onako, ima i dosta tako koji šalju. Iako sam ja rekao, nemojte mi slati svjedočanstva duže od 100 riječi. Kratko. Što Isus učinio u tvom životu? Kratko. Ostalo je sve nepotrebno. Da ne kažem da ne dolazi od Gospodina. U nekoj zanesenosti i tako dalje. Kratko. Nisam išla u crkvu,
20 godina, bila sam ovo, ono, bio sam takav i takav, anonimno molim pročitajte i sad sam se obratio. Idem na misu, pomažem župniku, ne znam, dogodilo se to i to, jer to dotiče srca drugih ljudi. Takva svjedočanstva ću čitati, ali dugačka svjedočanstva neću čitati. Evo, molim vas, pa razumite to. Potičem sve da napišete ta svjedočanstva, ali kratko. Jer to je jako važno. Svjedočanstvo brane Krista Gospodina, odnosno jačaju vjeru i mene isto brane i štite. Razumijete? Dok ja imam svjedočanstva o ljudi koji su se obratili i čitam, a ne, može pričati ko šta hoće, ali čitaj ti svjedočanstva ljudi koji su se obratili preko tebe onda, ako ćeš napadat. Jer svjedočanstva ljudi koji su rasli u vjeri preko ovog podcasta, braći i sestre, proslavljaju Isusa, ali štite moju obitelj i mene. Morate to razumjeti. Zato je to jako važno. Jer bez svjedočanstava, može pričati ko šta hoće. Šta ti znaš? Ovako ima puno ljudi koji su dali svoje svjedočanstvo i daju i dalje. I tu sad, kogod bi htio nešto argumentira protiv, mora imati jako čvrste argumente. Zašto ne? Jer sve ostalo onda je uzalud. Uzalud se neko trudi rušiti nešto što čvrsto stoji na Isusu. Ja vjerujem da stoji. Evo, tako da tu sam došao do kraja. Tko želi da svjedočanstvo pred kamerom, neka pošalje email na mateo.orajtlabora@gmail.com. Neka se Sveta Mati sa svojim sinom i Svetim Josipom udostoji blagoslov svoj nam dati.